Koliko puta ste sami sebi rekli ja to ne mogu, to je tako teško. I znate što? Onda je to zbilja tako teško i to doista ne možete napraviti. Ali ako promijenite stav o samoj sebi i ako kažete ja to mogu i ja to želim, onda ćete to i napraviti i onda ćete vidjeti da to nije tako teško. A to je posebno važno kada se suočite sa nekom teškom bolešću i kada morate proći svu terapiju kako biste se izliječili. Ispričat ću vam priču o pacijentici od 60 godina. Oboljela je od raka jajnika i bila je toliko nesretna. Imala je takav negativan stav o toj svojoj bolesti. U svaki put je plakala kada mi je dolazila u ambulantu i govorila kako ću ja to izdržati, ja to ne mogu, sigurno je to tako teško, ja se nikada neću izliječiti. I to je postalo toliko naporno i meni slušati, ali ono što je postalo je naporno slušati i njenoj obitelji, njenom suprugu, njenoj kćerki. Stalno je imala negativan stav o sebi i o svojoj bolesti. Čak i kada je prošla operaciju i kada je na operaciji utvrđeno da nema nikakvih proširenja bolesti, ne mora proći kemoterapiju, ne mora imati zračenje, praktično se izliječila, ona je i dalje dolazila plačući kod mene i dalje je imala strašno negativan stav o sebi i o svojoj bolesti. I tek kada sam joj ja rekla da mora promijeniti svoj stav o sebi i da treba promijeniti način razmišljanja o sebi, tada se trgnula i počela me gledati na jedan drugačiji način. Ne mogu reći da nije bila ljuta upravo zbog toga. Vrlo često govorimo sami sebi sa negativnim stavom. Sami sebi govorimo ja ne mogu, ja to neću moći izdržati. I na takav način unosimo i takvo raspoloženje u naš mozak, unosimo i takvo raspoloženje u naše tijelo. Često i naša okolina upravo nam nameće ovakve negativne misli. Ponavljaju se negativne rečenice, ponavljaju se negativni stavovi i to nam donosi da stagniramo u našem napretku i često da se vraćamo i prema nazad. Sve je moguće kada promijenimo stav u našoj glavi. Kada se izgovorimo rečenicu ja mogu, ja hoću, ja želim, tada smo promijenili naše stajalište, promijenili smo naše razmišljanje, promijenili smo naše misli. I tada idemo samo u pozitivnom smjeru i tada su i moguće promjene i moguće je napraviti sve ono što doista želimo. Postavite sebi cilj za idućih 30 dana. Što želite promijeniti za idućih 30 dana? I recite sebi rečenicu ja mogu, ja hoću, ja želim. Počnite sa prvim korakom i svaki dan napravite neki idući korak kako biste napravili promjenu koju želite postići za idućih 30 dana. Kada si to pozitivno stavite u vašu glavu i kada izgovarate pozitivne rečenice, tada ćete te promjene i dostići i za 30 dana ćete i ostvariti svoj cilj. Svaki mali uspjeh dodatno motivira i jača samopouzdanje. Naravno da ćete uvijek naići na poteškoće. Biće 100 različitih razloga, što vanjskih, što vaših, zbog kojih trenutno niste mogli postići uspjeh. Ali to nije razlog da odustanete i to nije razlog da ne postavljate dalje svoje ciljeve i nastavite naprijed. Probajte već danas. Odlučite se što želite promijeniti u idućih 30 dana. Napravite prve korake. Recite samoj sebi ja mogu, ja hoću, ja želim. I napišite mi u komentarima što ste napravili, što ste postigli, kako se promijenio vaš stav.